odlazak kod psihologa čini se kao potpuno normalna stvar, čak i poželjna, u većini zemalja, ali ne i kod nas. Među većinom naših ljudi još uvek vlada mišljenje da je odlazak kod psihologa znak da sa vama nešto nije u redu, što ne znači da je tako. Ljudi koji odlaze kod psihologa žele da svoje probleme iz života podele sa nekim ko će ih iskreno saslušati i posavetovati, nakon čega osjećaju olakšanje, rasterećenje, dobiju osmeh. E sad, kako bismo približili čari terapije, odnosno razgovora sa psihologom, u nastavku emisije daćemo vam nekoliko dobrih razloga zašto treba da odemo kod psihologa. Sa nama je danas Kristina Brajović. Kristina, dobar dan. Dobar dan. Ja sam vas pomešala sa mojom modnom gošćom, što samo služi kao kompliment, je li tako? Hvala, ja sam ga vrlo rado prihvatila. Vidite kako odlazak u psihologa u stvari može da bude potpuno jedna druga priča, druga zamisao, da nemamo neke predrasude. Aha, sad ide kod psihologa, tamo je neka ženica koja sada sluša, koja potpuno drugačije izgleda od ovoga što sam ja danas dobila u ovoj emisiji. Potpuno se uklapate u moju novogodišnju emisiju Vikend na K1. Da li je istina ovo što sam u najavi već rekla, a našla sam po nekom istraživanju da je još uvek tabu što se tiče odlaska kod psihologa i da zaista ljudi misle da čim odeš kod psihologa sa tobom nešto nije u redu? Navikli smo uglavnom od malih nogu, svi znamo da se reč psiholog koristi kao opomena u stvari u školskim uslovima, tako da ovo što vidimo, što se kod nekih ljudi koji nisu imali direktno iskustvo prenelo i do odraslog doba, jeste da se izbegava psiholog. Znači, dovodi se uglavnom u vezu sa nekim teškim životnim trenucima, nekim važnim odlukama, kada pa dobro, možda čak i u tim situacijama ipak nekog treba konsultovati. Znači, psiholog nije nužno neko ko se dovodi u vezu sa onim što nas zapravo najviše plaši, a to je psihopatologija. Da sa mnom nešto nije u redu, da mi treba terapija, će neko proceniti, prosuditi, otpisati me, pogrešno me shvatiti. Znači, to su strahovi, a s druge strane, sad kad ste mi dali reč na ovu temu, ja bih mogla sutra ovako. Morate me prekidati jer ja tu toliko toga je sadržano u vašem pitanju. Ali, znate šta, izvinjam. Ko može da se bavi psihoterapijom? Ja čim ste me ovo pitali, ja odmah razmišljam šta ljudi misle o tome, da li čak ni svaki psiholog ne mora nužno da bude lekovit, u smislu da je obučen za lekovite konverzacije. E, to mi kažete. To je jedna veština koja se uči godinama i koja naravno nije za svakoga. To što ste se vi recimo zainteresovali, završili ste psihologiju, hoćete da se bavite psihoterapijom, može da se dogodi da nije za svakog psihologa da bude psihoterapeut i da se na tom putu odustane, da se izabere neka pozicija savjetnika u nekim radnim uslovima, ljudskim resursima, istraživački rad, bolnice, škole, vojska. Ima puno mesta u našem društvu za psihologa. Imamo li razlike između psihoterapije i odlaska kod psihologa? Pa ima, kažem vam, ne bavi se psiholog. Psiholog se bavi razvojem, bavi se razumevanjem, proučavanjem, merenjem individualnih razlika, na primjer, među ljudima, kognitivnim sposobnostima, motivacijom, zadovoljstvom. Tako da su to sve nekakve naše karakteristike kojih nužno nemam razloga da se pribojavamo, zašto bi neko spoznao naše talente, našu darovitost, posavetovao nas. Dakle, primarno savetovanje je vezano za psiholog. Kad se kod talenata sad imali jedan odličan primjer gde su nam rekli, a znate o čemu je reč, to je svetsko prvenstvo u fudbalu i gde smo posle onog strašnog našeg gubitka i poraza od Švajcarske shvatili da zapravo, kaže, nismo bili psihički dovoljno jaki da odigramo utakmicu do kraja, zapravo možda nismo bili jaki za to svetsko prvenstvo, uglavnom se to pominjao kao neki razlog, što znači nema dovoljno psihologa u sportu. To nam je zaista veliki problem i često se dogodi da mene pitaju koga da dete mi je talentovano. Individualni sport je isto naporan, možda i teži, u tom smislu možda i veći mentalni napor i izazov nego što je to grupni sport. Međutim, ja na prste mogu da nabrojim psihologe koji se bave sportom i koji imaju veze sa tako visoko kompetitivnim, odnosno koji spremaju našu reprezentaciju za olimpijade, za svetska prvenstva. Tek to je teško doći do kolege koji se time bave, a vidimo sada da je to neophodno. A što znači da imamo dobre sportiste koji treba da budu mentalno jaki i sposobni da izdrže sve poraze i pobede, bez obzira da li su svetske ili lokalne takmičenje u pitanju, verovatno u njihovoj glavi to je svakako utakmica. Stres je i jedno i drugo. Tih ljudi ne umeju da se nose sa uspehom. Baš sam nešto na tu temu pričala. Mi nismo nešto vaspitani mnogo ni da budemo uspešni. I to je teret, ne samo poraz. A za to može kod psihologa otići. Podeli nekako, pogotovo kad je pitanje tim. Ali kako uspeti, kako se razlikovati, kako biti drugačiji, kako biti ponosan na sebe, tu već razgovor sa psihologom može da pomogne. Za to nije sastavni deo vaspitanja. Da, rekli smo da nije nužno da imamo problem da bismo otišli kod psihologa. Pa znamo i sami. Evo, ne znam, treba nam psiholog za odlazak za test za vožnju ili ne znam tako neke rezultate životne situacije, praktične potrebe, dileme. Uvek nam treba i taj nalaz psihologa, kaže, i onda dođemo kod vas i razgovaramo i shvatimo da je zapravo to samo jedan razgovor koji će nam pomoći vama da shvatite o kome je reč, a nama da se nekako ispraznimo, odnosno da se nekako pokažemo i u tom svetlu. Ali kada je pravo vreme da odemo kod psihologa? Zaista mislim da postoji da svi treba da ode kod tog psihologa. Možda je pravi put, ovo što ste rekli, da se prvo upoznaju ljudi sa psihologijom, jer je ono sastavni deo života, a psihoterapija se već malo približava psihijatriji i to je ono što ljude plaši. Mislim da je takođe bitno da onda kada ne možemo da donesemo odluku, kad nismo sigurni u sebe, kada nam je potrebno još neko mišljenje, kada nam se čini da je nešto svet oko nas previše kompleksan, da nemamo sagovornika u svom neposrednom okruženju, umesto da budemo, ne znam, ophrvani patnjom ili da se osjećamo neshvaćeno, nepodržano i tako dalje, možda možemo kroz jedan nekoliko savjetodavnih razgovora da dođemo do toga kako stvari sami sebi možemo da budemo podrška. Znači, čisto da malo demistifikujemo taj proces psihoterapijski ili proces psihološkog savjetovanja. Sve to ono nešto što treba da napravi dugoročnu promenu, održivu promenu, je unutar nas. Znači, taj razgovor treba da otključa potencijale. Da pričamo u terminima psihologije, a ne ove terminima medicine, tretmana, promene, intervencije, lekove. Jasno, a da li se bavite psihoterapijom? Da, da. Znači, zaista, problemi vas već upućuju na psihoterapiju ili... Svaka patnja, kakva god ona, u kojem god obliku se javljala, neko će patiti na somatskom planu, imaće stalno neke glavobolje koje su u vezi sa stresom i onda će mu, taj bol će ga odvesti, fizički bol. Neko će biti, neko će možda imati nemiran san ili nekvalitetan san, neko će imati suočavanje ili nekakve neprijatne socijalne epizode, drugi će mu ukazati da je problem, odnosno da je sastavni deo problema, a ne saradnje, rešenje i tako dalje. I onda treba pratiti sve te signale oko nas, naročito ako ima poklapanja. Ali sam sad nabrojala različite aspekte, a kad vidimo da na svim tim aspektima nešto ne funkcioniše, svakako da je, ne da je vreme, nego da je možda i kasno. Mislim, ne želim da govorim kasno, nije nikad kasno. Da. Kristina, može li se uvežbati ta mentalna snaga koja nam stvarno nekada pravi problem i prosto nas blokira kod nekih, eto, i fizičkih formi i kod ostalih jako važnih situacija u našem životu? Kažu, stvarno, blokirao mi je mozak, ne znam šta mi je bilo, nisam ličio na sebe i uvek je objašnjenje falilo ti je malo snage u glavi ili ne znam, mozak nije radio. Nešto mi to, ta snaga mi je problematična zato što ljudi obično tu mentalnu snagu dovode u vezu s otpisivanjem emocija. I onda generalno kada ljude pitate šta im je slabost, veruju da su emocije slabosti i onda se uče, vežbaju kako da se smrznu, kako da, i onda se nekako i diskonektuju. Kada čim nismo emotivni, čim ne pokazujemo emocije, ne mogu drugi da empatišu sa nama i ne možemo da okupimo taj tim podrške oko nas samih. Ja više verujem u to da se kroz našu komunikativnost, kroz informisanje svog okruženja vezano za to šta nas motiviše, šta nam smeta. Prosto okupljanje ljudi je mentalna podrška. Ne to traženje toga unutar sebe. Nije dosta onako, kako da vam kažem, s jedne strane usamljeno verovati samo, okretati se sebi, a s druge strane prosto nisu ni svi satkani da se sami bore i suočavaju. Niti smo mi možda društvo koje neguje tog nekog snažnog pojedinca i onda deluje malo... Dobro, da. Malo nam deluje teško primenjivo u ovoj situaciji. Već osjećam lakše, da. A da li postoji taj neki preventivni odlazak kod psihologa ili ne postoji neka prevencija u tom smislu? Pa, ne postoji zato što će nas sačekati možda neka druga tema u životu. Postoji preventivno u smislu da nas zaustavi da ne eskaliramo u nekom konfliktu, u nekoj neprijatnosti, da ne otežamo sebi situaciju kada vidimo da nam stvari izmiču kontroli, kada smo se uhvatili samo za jedno rešenje koje se iznova neku opciju koju pokušavamo i nikako ne daje rezultate, nikako da pustimo kada se treba suočiti sa nekim gubitkom. Eto, i to može da bude taj minimum povezivanja kroz psihoterapiju ukoliko ambijent nije podržavajući. Ali ne možemo da kažemo da je prevencija za sve druge životne situacije koje su potpuno nove i koje možda aktiviraju neke druge teme. I da zaključimo kao što smo i počeli, jeste u Srbiji, dakle, još uvek negde tabu tema, ali mislim da se nekako penjemo na tu lestvicu nekako u odnosu na možda region. Sve više mlađi dolaze. Nema nikakve dramatične promene u određenoj uzrasnoj grupi. Znači, ovi naši 50 plus su takvi kakvi su. To su ovi stavovi koje ste mi na početku rekli. Međutim, što se tiče mlađih, sve više i više, pa ja mislim već sa 8-9 godina znaju čemu psiholog služi, šta mogu da očekuju psihologa i kada i na koje teme bi se javili. Tako da vidim da smo u tom smislu psihološke opismenjenosti dosta napredovali. Mi tu pričamo o velikim gradovima i u urbanim sredinama ili i o ruralnim? Digitalizacija je malo to ujednačila, na ovu temu barem, možda ne... Ne možemo da poredimo, naravno, infrastrukturu u Beogradu i na neke druge teme, ali kad je u pitanju psihologija i razumevanje značaja tih psiholoških tema i upoznavanja sebe i otvaranja ka svetu oko sebe, mislim da se tu dešavaju. Možda brže ide u urbanim sredinama, ali svakako gde god imamo internet penetracije, dođe ta dobra podrška, odnosno ta dobra informacija će stići. Dobro je da se otvorimo nekim razgovorom i da imamo nekoga pored sebe, pa makar to je bio stručni psiholog, kao što sam ja sada imala i u ovom razgovoru sam dosta toga naučila, ali dobro je da imamo nekoga pored sebe i da se ne zatvaramo, je li tako? Da, tako je. Može neko drugi reći, znaš šta, potraži pomoć psihologa. I tako to ide i krene. Hvala vam mnogo što ste ovo danas podelili sa vama.